uvaženi dragi Banjalučani, posjetioci, gosti, učesnici programa i manifestacije, u ime organizacijonog odbora 16. susreta Banjalučana vezanih u Most, koristim priliku da vas pozdravim i da vam naznačim osnovne aktivnosti koje ćemo provoditi ove 2019. godine. Hvala vam što ste ponovo okupili, hvala vam što ćete ponovo učestvati, što ćete podržati, gledati, posmatrati, učestvati u svemu što mi radimo. A mi, iako je bila teška godina iza nas, iako je teška bila godina u kojoj živimo, i klimatski, i politički, i financijski, i na razne druge načine, ali ovdje se nismo okupili da bi se nekom žalili i da bismo iznosili svoje muke. Ovdje smo se okupili da kažemo da ćemo ukazati i ove godine poštovanje gradu Banjaluci, da ćemo pokazati kako, na koji način i koliko lijepo se te Banjaluke sjećamo, koliko želimo da je obnovimo, koliko želimo da je izgradimo, koliko želimo da pokažemo svijetu ponos što smo Banjalučani, bez obzira da li smo Banjalučani u ovom gradu, ili u nekom dalekom hladnom gradu, 1000 km na ove zemlje. Kakva bi to Banja Luka bila, a da se ne posveti jedan dobar dio vremena rijeci Vrbas, ukrasu i ljepotici ove Banja Luke? Zelena je rijeci koja šumi, zove nas na obale svoje, znači, po toj rijeci će u ovoj manifestaciji, a naravno i mimo nje, ploviti gajaci, po njenim brzacima će biti rafting, mladi ljudi, pa i oni malo manji mladi, uživat će u potama te rijeke, uživat će u njenoj svježini, u njenoj lijepoj boji i u ljudima koji su ponovno došli da vide tu rijeku. Oni ljudica koji, kako nešto izraze, ono što mi mislimo, ali ne znamo da pretočimo u riječ, rečenicu svih. To su ti pjesnici koji uvijek iznova nešto imaju da kažu, stvaraju, koji nam nose nova djela, a mi sa nestrpljenjem želimo da vidimo šta su nam ovaj put spremili, šta su smislili i s kim to žele da pomijenu. Već ste vidjeli ove druge majstore koji na platnu, trenderama, bojama, ulje, svojim emocijama, svojim prstima, svojim kiselima, izlažu ono što mi noću sanjamo, čega se možda bojimo i šta priželjkujemo. To smo već vidjeli i vidjet ćemo to još dugo. Taj izlog će biti ovdje jedno vrijeme i pogledat ćemo ja i to među ostalima još nekoliko puta, jer privlače pažnju, otvara inspiraciju, nemaće neka pitanja. Među nama žive ljudi, znači, koji još uvijek stvaraju neki drugi svijet, ne ovaj ružni koji svaki dan gledamo preko televizije, ili na našim zapuštenim ulicama ili na nekim našim opustelim poljanama. Osim tih dešavanja, također, da li moguće doći u Banja Luku i organizovati okupljanje, a ne vidjeti mjesto gdje je bilo pomijen certifikat. Znači, govoriti o njemu, ponovo se posjetiti o legende i ponovo možda prizivati ljubav ili neke emocije koje se već slabo osjećamo, ali takva mjesta su uvijek nova za nekoga. Ako smo ih mi vidjeli 50 puta, ako ih je vidjeli prvi put, neko nije nikad čuo je tu legendu, zna za operu, operetu pravljeno na tu temu, libretu, za muziku, zna za priče o Austro-Ugarskom vojniku i mladim djevojici. Znači sve to treba ponovo proživjeti, mi možda 50. put, ali neko prvi put. Također, djeca će doći na svoje u parku. Parku Petrakočica će biti organizovana noć za njih, sa prirodnom zabavom, sa uvijek nekim novim i interesantnim programom koji će za njih smisliti petrenjena. A ja preporučujem da svoje djecu, unuke, poznanike, male, komšije povedete i da svakako im priuštite jednu lijepu noć vezano za taj događaj. Biće to naravno pjesme, sedaha, biće muzike, biće ozbiljne muzike. Večeras
ste nas obradovati muzikom, zajedno sa stvaralcima stihova, muzička grupa koju prevodi Muhamed Braco Skopljak, koji zaista iskazujemo veliku zahvalnost i poštovanje. I mislim da mu dugujemo jednu lijepu noć, a on će vam pokazati zašto to govori. Znači, riječ o umjetniku koga svi poznajemo, a on će učiniti sve sa svoje strane da doprinese još jednom lijepom sjećanju na 16. susret Vezani most i na otvaranje ovogodišnje manifestacije. Od mene, toliko. Drage, lijepe Banjalučanke i Banjalučani svakako, ali morao sam prvo reći Banjalučanke jer one su najljepše žene u cijeloj našoj bivšoj Jugoslaviji. Kao i svi ostali gosti koji su prisutni svečanom otvaranju 16. susreta Banjalučana Vezani most 2019. godine. Osjećam se počestvovan da danas mogu, da vas u ime organizacionog odbora Međunarodnog centra za izgradnju povjerenja Vezani most Banja Luka, jer se on to tako zove, srdačno pozdravim i kažem par riječi u vezi ove manifestacije. U proteklih 16 godina u Banja Luci su veoma uspješno organizovane manifestacije ovih susreta koje su postale tradicionalne po kojima je ova manifestacija postala prepoznatljiva i izvan granica Bosne i Hercegovine. I podržava od mnogih institucija, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i šire. Ova manifestacija čini otvaranje grada svim građanima kroz kulturni zabavni, sportske rekreativne, ekonomsko-razvojne i informativne manifestacije. Ova manifestacija čini boravak u Banja Luci sadržajnim i koje omogućavaju povezivanje i drugih naših sugrađana i druženje naših sugrađana, obnavljanje starih i uspostavljanje novih prijateljstava te stvaranje povoljne klime za suživot, za održivi povratak i uspješnu reintegraciju povratnika, integraciju doseljenih sugrađana te povezivanje naših sugrađana raseljenim širom svijeta. I njeguje i afirmiše vlastite vrijednosti jer atraktivni je prostor za ulaganje kapitala za naše ljude koji žive šire u cijelome svijetu, koji su veoma uspješni, a posebno naša djeca. Čim na što smo mi ponosni. I na kraju da kažem da želim da manifestacija Vezani most bude simbol multikulturalnog suživota, tolerancije i tradicionalnog uvažavanja različitosti, očuvanja tradicija i običaja i historijske kulture, kulturne baštine grada Banja Luke. Koristim priliku da vas pozovem da uzmete učešće u svim programskim manifestacijama koje se odvajaju ove godine i koje se odvijaju po već utvrđenom programu kojeg ste dobili. Na kraju, zahvalno svim onima koji su materijalno pomogli ovu manifestaciju i aktivnim članovima, organizatorima, bez kojih ne bi bilo ovakvih manifestacija, kao i svim učesnicima večerašnjeg susreta koji će nas zabaviti. Jedna istina na kraju, prije nego što otvorim ove susrete, čovjek je rođen da voli i da bude voljen. Ljubav i dobrota su ljepota života. Hvala. Smatram da je. Zahvaljujem u ime svih vas, gospodinu Mesudu, na ovim lijepim riječima i sada pozivam da svoju riječ i doprinos o otvaranju ove manifestacije da gospodin Mirsad Filipović, predsjednik Saveza udruženja Banja Lučana u Švedskoj. Hvala, Slobodan Mariću. Ja ću ovako početi. Dragi Banja Lučana, isto onako kao Mesud, jer ja sam Mesud naslijedio na mjestu predsjednika Saveza Banja Lučana, jer ja sam zadnjih 12 godina na toj funkciji, nikako ne smijem, pa vi koji ste ovdje svake godine, možda se vam malo dosadili. Neću ja drugu, drage Banja Lučanke,
dragi gledalci, dragi gosti, imamo gosti iz Sarajeva ovdje. Želim vam ugodnu večer. Nadam se da će vam biti lijepo uz naše umjetnike koji će se predstaviti malo kasnije. Ja ću samo reći da mi u Švedskoj pomažemo vezeni most materijalno, pomažemo ljudski i da nema te pomoći bilo bi veoma teško održati nažalost ovakve stvari. Ja vas pozivam 5. oktobra vi koji možete doći u Švedsku, Vjetrogor, mali bile 25 godina naših družina u Švedskoj. Ove godine proslavljamo 10 godina postavljanja Švedske luke, Varaždin koji jedini izlazi iz Varaždin luke, koji uređujemo u Švedskoj. Pa eto nekako ta Švedska dođe kao najbolje organizovana zajednica za lučanje u svijetu. Nadam se da će i drugi poći našim stopama. Harizmi često Srba sa pišćenjem.
Pa kada počnu jesenje kiše, sva draga pisma ložim po redu. Čitam ih, čitam utorak, srijedu, a ponekad do samog petka ne dižem oči sa krivog retka. Pažljivo čitam riječ dragu svaku, a kada spomene djeda i baku, dva dobro znana ugledam lica, draža od sunca, svijeća i ptica. Kad mi na mistri školske teke nadrta baštu i vrt kraj vijeke, ja odmah vidim na brezi rosu i šinšire što gustu kosu, kod djeda šišaju od svakoga ljeta, kad božur cvjeta. A kada dvorište opiše lako, od sreće svatbi sjeo pa plako, jer tu su loza, česma i šupa, kavez za zeca, bakima klupa, brezova metla, drvene grahlje i kose dvije ko stare sabe. O svemu tome Haris mi piše, pa mjesto sive jesenje kiše, ja vidim sunce rumen cvijet i svakog pisma dajem pet. Thank you.
obiđoš i vratiš se u selo kod dobre bake. Dočekaj je onaj isti njeli zum na svoj mar, a sviča je nešto tješka i sitnija baka stara. Iza koši, iza kuće krošnje, iza kuće voćnak dragi, sve krošna uz krošnju šuška, predrame se prošlost vrati, djetinjstvo i jedna kruška. Pogledom je traži, ma gdje je ona divna vedenača na kojoj je bilo gosti i veselja, pa i mača. Ugledah je, ili mi se samo čini ona da je, raskošna i sigurno vješe, sad nekako obična je. I priđu je da smo tako jedno na sam drugog stali. Gledali se, ali se nismo prepoznali. Pođe zatim tužan malo, jer računi nisu čisti. Da li je kruška drugačija,
jednu polovinu podari onome što ti je s lijeve, drugu onome što ti je s desne strane. Sebi ne uzmi ništa, jer bit će jabuka, ali može nestati oni sa tvoje lijeve i oni sa tvoje desne strane. Bravo. Lijepih pjesama. Pa da ovo naše pjesničko druženje završim pozivom na sutrašnje večer i pjesmom kojom i počinje nova knjiga Banjičkih žubora. Klupa na kraju aleje imena mnoga pamti. Ona je stanica prva na kojoj ljubav planti. Ljubav tu bljesne ko zraka i više ne znaš gdje je. Ostaješ spomenik njezin, klupa na kraju aleje. Gdje su prve zvijezde i prva ljubav, gdje je? Te tajne
još nam čuva klupa na kraju aleje. Klupa na kraju aleje još sniva naše snove. Ona je stanica prva sa koje život zove. Ljubav tu pjesne ko pjesma, a mi smo njene rime. Zažmiri i pročitaj, tu je i tvoje ime. Gdje su prve riječi kojima kazano sve je? Te pjesme još nam čuva klupa na kraju aleje. Thank you.